Na život Danijele Martinović i Petra Graša već 16 godina zanima sve koliku nam javnost. Mi smo vjerojatno jedini koji ih nisu pitali kad će se vjenčati. Možda su baš zato Rašeljk i Zemunović otkrili zbog koje se to sitnice stalno svađaju. Što sam ja, što si ti, moj život? Rijetko je koja pikanterija iz odnosa najpoznatijeg splitsko-glazbeno-ljubavnog para dospjela u javnost. Istina, svako se malo šuškalo o prekidu, ali unatoč svemu i svima, Danijela Martinović i Petar Grašo zajedno su opstali dugih 15 godina. U sve lijepe, ali i manje lijepe trenutke. Užasno me žicira, imamo tapetiće, ove ceo, ja kako sam velik, onda uvijek malo te tapetiće nogama zgužvan. E tu nju strašno nervira, a mene strašno nervira što nju to nervira. Nije valjda to rekao. Kaže da kriza vezana za nekakav mali tepih. A to je stvarno istina. Pa on je ogroman i uvijek taj tapetić kad on izađe izgleda zbrčkano. I nikad u životu, ja svaki put kad uđem, kažem pa dobro, je li moguće da ti ne možeš taj tapetić ostati normalno? Meni to jako znači da je taj moj lijepi tapetić lipo stoji. On ga uvijek zbrčka nogama i onda njega nervira užasno što mene to nervira. Nije samo tepih kriv za duge šutnje i krive poglede. U svojoj kilometarskoj ljubavi duet Martinović-Grašo već se dobrano ispraksirao u pronalaženju tema za razmirice. Ali sve to na kraju služi za još bolji odnos. Dakle, mislim da vjerojatno živimo kao 99,9% nazovimo normalnih ljudi koji se vole. On je prekrasan partner, tako lagan, tako... Ja mislim da sam nje puno teža od njega, stvarno. Naravno i sve ovo sačinjava jedan zajednički život, ali to što prekrasno kuha, to je stvarno Bog me pogleda. A valjda sam zaslužila. Ti možeš lagat svakome, samo sebi, samome. Danijelu je Bog u profesionalnom smislu pogledao prije 20-ak godina. Magazin Eurosong, sve su to bile stepenice koje su pjevačicu dovele na sam vrh hrvatske glazbene scene. Napunila je sve moguće dvorane i klubove, te potrošila silne kalorije skakučući po pozornicama. Malo zbog Rašinih delicija, više da bi ostala u dobroj formi, Danijeli svaki dan počinje u teretani. Nije ona neki štreberski tip, ona sluša, hoće radit, zanimljiva je, interesantna i drži se dogovora. To je taj dišpet, to što mi imamo svi urođeno, to nam teče u venama, ali ima i malo moje osobnosti normalno, ja sam tako u svemu u životu. Ja još uvijek na svim svojim konceptima, nebitno su veliki ili mali, strahovito puno skačem i jako mi je važno da se ne uspuhujem usred pjesme, to mi je uvijek bilo ružno vidjeti. I zato mi je najlakše, u principu i to mi odgovara, to vam je jedna prekrasna ovisnost. Halo. Na još se jednu zdravu ovisnost navukla tek nedavno. Poslije teretane na redu je zdrav doručak. Baš taj doručak mi je bio najproblematičniji. Međutim, moram reći od kad sam uvela doručak da sam potpuno nova osoba. Zdravi zaloga i teretana, geni i sreća u ljubavi. Sve je to kumovalo Danijelinu imidžu vječne djevojčice. Ideja koja me vodi je to da se ja u svome tijelu osjećam dobro. Dakle, radim sve ono što me čini sretnom i zaista se ne opterećujem time da možda imam jednu boricu više ili manje, jer se to baš strašno vidi, jer sam dobila koje kilo više ili manje, ne. Bez obzira na to što je cijela estrada u siječnju na kolektivnom godišnjem odmoru, Danijela ovih dana radi punom parom. Sljedeći tjedan izbacuje novi singl. Pjesma se zove Iluzija i mogla bi biti veliko elektronsko iznenađenje. Ja sam prošlo ljeto bila gošća na Ultrafestivalu koji se održava u Splitu i ostala sam fascinirana tom energijom. Što ta glazba pokreće u ljudima, kako ti DJ rade posao, kako oni dobro zvuče. Jedno od najbolje plasiranih hrvatskih predstavnica na Eurosongu nije nimalo pogodilo što će Hrvati ove godine ostati kod kuće. Bolje ne činiti ništa nego činiti štetu. Ovako je smiješno da vi pošaljete nekakvu pjevačicu ili pjevača sa, ne znam, s jednim malim kuferićem da se ono svemu treba brinuti i onda smo svi kao ljuti kako se nije dobro plasirala ili plasirao. Danijela još nije nastupala u Srbiji, ali nema ništa protiv ekipe koja se već izredala pred mikrofonima naših istočnih susjeda. Mislim da je glazba tu zapravo da
ruši sve nekakve predrasude. To je umjetnost, to je nešto što povezuje ljude. I zato mi je to predivno i ja se jednako tako nadam da ću ja što prije otići napraviti nekakav veliki koncert, a Doris od srca želim sve najbolje i znam da će napraviti jedan nezaboravan koncert. Splitska se garda očito i dalje drži zajedno, a upravo će tamo u gradu Podnomarjana dovršiti svoju novu glazbenu priču koja uskoro počinje Iluzijom. Neka me bez tebe ne probude.